Dobro jutro i dobrodošli. Danas radimo šnenokle. Za to su nam potrebna jaja, štapić od vanilije, mlijeko, šećer i sladoled od vanilije. Prvo stavimo mlijeko da zakuha u lonac. Mlijeko ćemo dodati svježi štapić vanilije koji ćemo poloviti po dužini. Za to vrijeme odvajamo žumanjke od bjelanjaka. Bjelanjke prebacimo u veću posudu. Dodamo otprilike trećinu šećera. I sve zajedno izmiksamo u čvrsti snijeg. Sada žlicom stavljamo žličnjake od snijega na vruće mlijeko. Kuhamo ih tako otprilike jednu minutu pa ih onda okrećemo. Pošto su šnenokle gotove, vadimo ih u suhu posudu u kojoj ćemo ih servirati. Žumanjke, šećer i kuglicu sladoleda od vanilije dobro izmiksamo. Preko toga prelijevamo vruće mlijeko, ali stalno miješajući. Zatim sve zajedno vratimo u lonac. Kratko zagrijemo da jaja povežu smjesu. Smjesa ne smije zakipjeti. Smjesu prelijemo preko žličnjaka. Kada se šnenokle ohlade na sobnoj temperaturi, stavljamo ih u hladnjak na najmanje 2 do 3 sata. Naše šnenokle spremne su za serviranje. I to je to. Dobar tek!